Narodna biblioteka Filip Višnjić juče je ponovo počela sa radom i pozajmicom knjiga za više od 10.000 svojih članova. Knjige podignute prije epidemije virusa korona idu prvo u karantin, pa nakon nekoliko dana na police. Potvrdio je za Slobomir televiziju direktor biblioteke Jovan Cvjetković i naveo da će naredni period iskoristiti kako bi obezbijedili uslove za bezbjedno funkcionisanje. Praktično otvoreni smo svaki radni dan od 8 do 13 sati, s tim što od 8 do 10 časova prednost imaju lica starija od 65 godina. Mogu pozajmljivati knjige, vraćati zadužene knjige, radimo preko šaltera biblioteke. Odlučili smo se prema preporuci Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske za zatvoreni tip rada, u kojem posjetioci mogu na jednom mjestu da vrate knjige i da podignu prethodno naručene knjige od bibliotekara. Inače, knjige koje se vraćaju od strane korisnika ostavljamo u karantin od nekoliko dana i obezbijedili smo prostoriju za karantin za knjige i tek nakon, mi smo se odlučili za 7 dana karantina za knjige, ponovo posjetioci mogu da podignu te knjige, vraćamo te knjige praktično u police. Što se tiče mjera zaštite, jednostavno primijenili smo sve neophodne mjere zdravstvene zaštite. I muzej Semberije je od juče, posle skoro 2 mjeseca pauze, otvoren za svoje posjetioce, ali tek nakon prvomajskih praznika, kažu, radit će u punom kapacitetu. Skoro već 2 mjeseca, zbog pošte, zbog ovih ostalih klijenata, znači nisu primali posjete, ali koliko znam treba da počnemo sad, znači kad počne samo, naravno, primat ćemo pojedinačne posjete uz primjenu svih higijensko-ovih epidemioloških mjera, normalno. I iz Gradske biblioteke i muzeja Semberije podsjećaju svoje članove i posjetioce da se i dalje podrazumijeva nošenje maski i rukavica, kao i propisana distanca među onima koji će posjećivati ove ustanove kulture u gradu.